Evo, dobrodošli onda svi na ovaj naš biblijski seminar Velike istine Biblije, evo početkom tjedna kao i uvijek, jel, utorkom. Počet ćemo sa himnom 282 i onda ćemo zamoliti sestru Evu za uvodnu molitvu. Znači, himna 282, o mom spasu pjevat želim. I sestra Eva će nam se onda pomoliti. Sestra Eva, samo se uključuješ mikrofon.
Potiš ugodnu molitvu. Oče naš, koji si na nebesima, nek se sveti ime Tvoje, neka dođe volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Dragi Oče, mi smo zahvalni za ovaj dan što ti omogućio da se možemo okupiti oko Tvog duhovnog stola, da izvučemo pouku od Tvojih reči, koje si nam tako nesebično ponudio da možemo da proučavamo, da izvučemo pouku koje su jako bitne i važne za naš napredak. Oče, blagoslovi sve nas ovde na ovom sastanku i braću širom sveta. I mi te ovu molitvu upućujemo preko našeg dragoga kralja, spasitelja Isusa Hrista. Amen. Amen. Hvala. Sestra Eva, na tvojoj uvodnoj lijepoj molitvi. Ovoga. Onda mi ćemo nastaviti dalje sa našom 23. lekcijom, proučavanje o trojstvu, jel, prvi dio. Još uvijek smo na prvom dijelu te lekcije. Jel? Ovoga, zadnji puta smo stali, počeli smo znači razmatrati ta očitovanja sile Božije, Svetoga Duha. Jel? Pa onda ovoga, vidjeli smo, zadnje što smo bili spomenuli je ta moć iscjeljivanja. Pogotovo u prvom stoljeću je to bilo najviše manifestirano i postojao je i razlog zašto je baš onda u vrijeme uspostave rane crkve to bilo ovoga, prisutno. Jel? Ta manifestacija Svetog Duha, odnosno te sile od Boga. Onda idemo sad dalje. Sljedeća manifestacija nam je opisana u 1. Korinčanima 12.10. To je naime bilo govorenje na drugim jezicima. 1. Korinčanima 12.10. Tu se spominje taj dar. Znači ta manifestacija sile odozgo. 1. Korinčanima 12.10. Evo, tu ćete vidjeti, baš se spominje ovoga, taj dar, jel? Ta manifestacija. Sestra Eva, evo, se prva javila. Samo si uključiš mikrofon. Drugome činjenje čuda, drugome proricanje, drugome sposobnost razlikovanja nadahnutih objava, drugome različiti jezici, a drugome tumačenje jezika. Svako ima neko svojstvo nadahnuća da vrši u Božoj volji. Tako je, to je to vrijeme se znači duh tako očitovao, jel, u prvom vijeku, prvom stoljeću, jel, znači neko imao taj dar da govori različitim vrstama jezika, a drugi su imali dar da tumače te jezike. Jel? Zanimljivo, jel? Ovoga. Znači, to je bio nevjerovatan dar, znate, jer oni su govorili pod, što je sada Eva rekla, u nadahnućem, odnosno djelovanjem Božje sile, te sile odozgo, jezicima koje prije nisu znali, koje nisu učili. Lako je danas govoriti, recimo, ne znam ja ko zna, jer je učio engleski, francuski, njemački, ruski, na primjer, ali su oni na jedan put, to je bila manifestacija te sile odozgo, na jedan put i bez, kažem, učenja prethodnoga, jel, bili u stanju govoriti drugim jezicima. Jel? I naravno, to im je omogućilo da propovjedaju evanđelje u poganskim zemljama, ovoga, naravno, sa njihovim mnogim i različitim jezicima. Recimo Indija. Navodno je apostol Toma, postoji o tome tradicija, predaja, otišao u Indiju i tamo je propovjedao evanđelje. On nije znao indijski, ali je imao taj dar koji mu je omogućio. Govorio indijskim jezikom, tamo je propovjedao evanđelje. To me je služila ta sila odozgo, jel? Sveti Duh koji je bio znači, izliven na njih. Jel? E sad vidite, zanimljiva jedna stvar, ovoga, sad ćemo vidjeti dalje, isto to u vezi Svetog Duha, te moćne sile Božije.
Ona je naime bila izlivena bez mjere na Isusa. I o tome čitamo u Ivanu, evo ako otvorite evanđelje po Ivanu, Ivan 3.34. Znači Ivan 3.34. Evo može nam Jadranko čitati. Kojeg je poslao Bog, govori Božje riječi, jer mu Bog daje duha bez mjere. Mm-hmm. Zanimljivo. E sad ćemo to malo zastati na tome retku. Zasigurno se ovdje ne može raditi o osobi, jer ne bi bilo ukazano na nju da je data u mjeri. Kako možeš dati osobu u mjeri, na primjer. Naravno, Isus... Bog kaže ne daje duha na mjeru, ali recimo, ako bi to bila osoba, da li možeš osobu dati na mjeru, jel? Mislim, ali silu možeš, ne? Možeš dati i bez mjere, sa mjerom, kako god hoćeš, ali ne možeš osobu, brate mili, dati na mjeru. Ovoga... Gledajte ovako, čitamo u vezi detalje u vezi tog izlijevanja Svetog Duha na Isusa. Jel? U Izaiji 11. poglavlje, prvi i drugi redak. Znači Izaija 11. poglavlje, prvi i drugi redak čitamo. Može se strajeva. Mladica će izniknuti iz Jesejevog panja, izdanak iz njegovog korena donosit će plod. Na njemu će počivati gospodnji duh, duh mudrosti, razboritosti, duh saveta i sile, duh znanja i straha od gospoda. To je, vidite, bio duh koji je, znači, bio izliven na Isusa. Pa sad ovako, sigurno ako je Sveti Duh bio osoba, kako je onda Isus mogao biti opsjednut drugom osobom? Jel? Naravno. I da na njemu počiva druga osoba. Jel? I na kraju krajeva, može li osoba biti izlivena bez mjere? Pa samo logika i razum ti daju odgovor na to pitanje. Jel? Da. E vidite, čak su znači i apostoli i rana crkva znali istinu o Svetom Duhu. Da je to znači sila od ozgo, sila od Boga, a ne osoba. Jel? Aj pa se sad ovo, vrlo je to interesantno. Ako čitate, recimo, kad čitate u Novom Zavjetu poslanice, svaka poslanica ima uvod, ono uvodni pozdravlja i onda govori u čije ime pozdravlja. A dajte primjere i zapazite nešto u svim tim uvodnim pozdravima. Evo, krenut ćemo od 1 Korinčanima 1.3. Znači, 1 Korinčanima 1.3. Zapazite kako on, Jadranko. Neka s vama bude milost i mir od Boga, našega Oca i od gospodina Isusa Krista. Mm-hmm. Dobro. Ok, idemo dalje. Primjer Galačanima 1.3. Galačanima 1.3, sestra Eva. Blagodat vam i mir od Boga, našeg Oca i od gospoda Isusa Hrista. Isto to. Dobro, hvala ti. Ajde sad dalje, čitamo Filipljanima 1.2. Filipljanima 1.2. Jadranko? Neka milost i mir od Boga, našega Oca i našeg gospodina Isusa Krista bude s vama. Hvala ti.
Ajmo dalje. Jakov 1:1. Sra Eva. Jakov, sluga Boga i Gospoda Isusa Hrista, pozdravlja 12 plemena koja su rasejana po svetu. Hvala ti. Dalje otvorite drugu Petrovu 1:2. Druga Petrova 1:2. Jadranko. Primite obilje Božje milosti i mira kroz pravu spoznaju Boga i našeg gospodina Isusa. Dobro. I prva Ivanova 1:3. Prva Ivanova 1:3. Jadranko. Sada vam govorimo o onome što smo vidjeli i čuli, da i vi imate zajedništvo s nama, kao što i mi imamo zajedništvo s Ocem i njegovim sinom. Dobro, hvala ti, Jadranko. Jeste li primijetili vrlo jasno dosta ovih redaka koje smo čitali, da se ukazuje jedino na koga? Slobodno možete komentirati. Sestra Eva, na koga se ukazuje u svim ovim recima sad što smo čitali? Ukazuje se na Isusa Hrista, da je nadaren sa silom, Svetim Duhom. Ako ste dobro razumjeli pitanje, znači na koga se ukazuje u svim ovim recima koje smo čitali? Ko je spomenut u tim recima? Svim ovim recima koje smo sad čitali. Jadranko. Spominje se Bog i Isus Krist. Tako je, točno. A ko nedostaje? Sveti Duh. Tako je. Evo neki problemi kod Jadranka sa internetom, vjerovatno. Evo. Da, vidite. A zašto je to tako? Sveti Duh nedostaje zato što on nije osoba. I zato u svim ovim recima se oni ne spominje. A spominju se Otac i Sin jer oni jesu osobe. Ali se Sveti Duh ne spominje jer on nije osoba. Da je osoba, onda bi i njega spomenuli. Ali nije spomenut jer nije osoba. Ja se baš kad sam ovo pripremao pitam, pa kako ti ljudi koji, pa kako to ne vide? Kako to? To je tako očito. Nevjerovatno, da. Znači, vidite, ti pozdravi nikada nisu bili u ime Svetog Duha. Nikada. Dobro. A sad zapazite ovoga Isusove vlastite riječi koje čitamo u Ivanu 14:1. Znači, Evanđelje po Ivanu, 14. poglavlje, prvi redak. Nešto zanimljivo isto što vjerujem da može pomoći u otkrivanju istine. Jadranko. Neka vaša srca ne budu žalosna. Vjerujte u Boga i vjerujte u mene. Aha. Zašto je spominjanje Svetog Duha opet izostavljeno? Zašto Isus ne kaže vjerujte i također i u Svetog Duha? On tu samo kaže što u mene i u Boga vjerujte. Jel tako? Tako piše. Zašto? Pa zato što smo, kao što smo to već jasno vidjeli, Sveti Duh nije osoba. To je sila od Boga. To je Božja sila ili sila od Boga. Jel? I to smo vidjeli, to je piše u samoj Bibliji, vidjeli smo piše, jel? Baš da je to sila od ozgo. Jel? E sad pazite ovako, budući da smo sada razumjeli tu veliku biblijsku istinu, sad se onda javlja pitanje, ok, u redu, a otkud onda je došla ta ideja
da je Sveti Duh osoba. Znate, jer kad vi razgovarate sa tima koji su malo bolje potkovani, jel? A ima takvih, onda će vam oni reći, pa znaš, da, da, imaju odgovori na to tvoje pitanje. Ne? I onda ovoga čitamo odgovor otkud je došla ta ideja i otkud su i oni došli na ideju da bi Sveti Duh mogao biti osoba. Naime, imate to u Evanđelju po Ivanu, što je, ako je ovdje otvoreno, super. Ako niste zatvorili Bibliju. Znači, Ivan 16.7 otvorite najprije. Znači, Ivan 16.7. To su obično argumenti koje oni koriste, jel, da bi ovoga poduprli to učenje. Jadranko? No, govorim vam istinu. Bolje je za vas da odem, jer ako ne odem, Sveti Duh neće doći. Ako pak odem, poslat ću ga k vama. Da, ili kod mene kaže tješitelj neće doći, jel? Ovoga. Onda 14. poglavlje, 16. i 26. redak. Znači, 14. poglavlje Ivana, 16. i 26. redak, sestra Eva. I ja ću zamoliti oca i on će vam dati drugog utešitelja da bude s vama uvek. A utešitelj Sveti Duh, koga će otac poslati u moje ime, poučit će vas svemu i podsjetit će vas na sve što sam vam govorio. Dobro. Tu on njega naziva, znači, tješiteljem i kaže da će ih on poučiti, jel? Podsjetiti ih. Jel? Onda 15. poglavlje, 26. redak. 15.26. Može Jadranko? No to 15.25. 15.26. 26. Doći će vam zastupnik kojeg ću poslati od oca. On je duh istine koji dolazi od oca i on će govoriti o meni. E, vidite, da. E sad kad te retke čitate, jel, ovoga, ovdje je, znači, na Sveti Duh Boži ukazano kao na on. On će vas učiti, on će vam reći, on će vam pokazati, jel, i kao utješitelj, kao, evo, kod Jadranka piše zastupnik, jel, savjetnik, recimo, isto neki prijevodi kažu savjetnik, jel. Ovoga, na grčkom tu piše parakletos, znači utješitelj, jel. Sad gledajte ovako, jedino u Ivanovom evanđelju se nalaze ti reci, znači u kojima je na Sveti Duh ukazano kao na osobu. Ali sad da bismo to razumjeli, naravno, sad, to je sad najizgledno ono proturječno. Sad smo vidjeli, jel, do sada smo, i bilo nam je logično, jel, vidjeli smo da stvarno nije osoba, ne. A ovdje sad piše kao da je, jel? Tako barem ispada iz tih redaka. Jel? E sad, zašto postoji to proturječje sa onim što smo do sada naučili? Pa ajde da vidimo i da malo proučimo tu stvar. Od ovako, ići ćemo od Ivana 14.1 do 17. poglavlja. Namno nećemo sad cijela ta poglavlja čitati, ali ćemo neke dijelove iz tih poglavlja, znači Ivan 14.1 do Ivan 17, jel? Da vidimo o čemu se radi. Biće vam, vjerujte, sve jasnije. A vjerujemo i onima koji će ovo kasnije gledati u vidu snimke, će ovo biti možda jedan novi pogled na stvari i možda će im to pomoći da preispitaju svoja dosadašnja vjerovanja na što ih mi pozivamo da učine. I sad gledajte ovako, naime u tim poglavljima, znači Ivan 14.1 pa sve do 17. poglavlja, Isus je u gornjoj sobi, zadnje noći, sa svojim učenicima. I on njih stalno tješi, Isus. Ja. Ajde, čitajmo neke od riječi koje je gospodin Isus, dakle, rekao u ta tri poglavlja koje sam spomenuo.
Pa ovako, ako ste otvorili Ivan 14, čitamo ovako, najprije prvi redak, Ivan 14.1, sestra Eva. Neka se vaše srce ne uznemiruje. Verujte u Boga i u mene verujte. Možeš i 6. i 7. redak. Isus mu odgovori, ja sam put i istina i život. Niko ne dolazi k Ocu osim kroz mene. Da ste upoznali mene, upoznali biste i mog Oca. Od sada ga poznajete i vidite. Dobro, i 23. Isus mu je odgovorio, ako me neko voli, držat će moje reči i moj otac će ga voleti i doći će k njemu i prebivat će s njim. Dobro, sad otvorite 15. poglavlje. Tu čitamo retke od 1 do 5. Znači 15. poglavlje. Reci 1 do 5, može nam Jadranko čitati, 15, 1 do 5. Ja sam prava loza, a moj je otac vinogradar. On uklanja svaki izdanak na meni koji ne donosi plod, a svaki koji donosi plod obrezuje i čisti da donese još više plodova. Vi ste već čisti zbog učenja koje ste od mene čuli. Ostanite u meni, ja ću ostati u vama, kao što izdanak može donijeti plod samo ako ostane na lozi. Tako i vi možete donijeti plod samo ako ostanete u meni. I 5. Ja. Ja sam loza, vi ste izdanci. Tko ostane u meni, kao što ja ostajem u njemu, donosi mnogo plodova, jer bez mene ne možete ništa učiniti. Dobro. I 16. poglavlje, 16. redak. Sestra Eva. Još malo i više me nećete videti, a onda još malo i vidjet ćete me jer idem k Ocu. Evo, hvala vam. Da, vidite, to su samo neki primjeri iz svih riječi iz tih poglavlja koje smo spomenuli, koje je on njima rekao. E sad gledajte ovako, tebi retke, neke od njih, bilo stvarno teško za razumjeti ako bismo ih uzeli doslovno. Evo sad konkretno ovo što je Jadranko čitao iz 15. poglavlja, u, recimo od 1 do 5, zamislite, Isus kaže, vi ste, da je on loza, a mi mladica. Da li je Isus stvarno drvo? Ili on stvarno loza? A njegov otac vinogradar, a njegovi učenici su stvarno mladice loze? Je li to stvarno on mislio? Pa naravno da ne. Naravno da ne, tako je. I nakon što je Isus, vidite, ovoga završio govoriti te riječi apostolima i učenicima, jel? E sad, gledajte što su oni rekli njemu, Ivan 16.18, kad je on završio sa svim tim sad što je govorio, šta oni njemu kažu, učenici i apostoli? Ivan 16.18. Eva. Govorili su dakle, šta znači to što kaže još malo? Ne znamo o čemu govori. Aha, vidite, učenici nisu mogli razumjeti što im je Isus govorio. Ne znamo što govori, jel piše tako? Piše tako, jel? I onda Isus objašnjava razlog za to, isto ovdje u Ivanu 16, u 25. retku. Razlog za to. Jadranko. Ovo sam vam govorio u slikama. Dolazi vrijeme kada vam više neću tako govoriti, nego ću vam jasno govoriti o Ocu. Aha,
A sve što im je do tada rekao, kaže, govorio im je u slikama, u usporedbama, primjerima. Nije mislio doslovno. Ovoga. Stoga vidite, onda ovdje je ta sila Božja, na nju je slikovito ukazano da je kao osoba koja tješi. Isto kao što je on na sebe ukazao da je trsam i mladice, a otac vinogradar. Kaže, sve što sam vam govorio piše tu u izrekama, sam vam do sada govorio. A to su poglavlja gdje smo čitali da je spomenuo Sveti Duh i kao ono ispada da je osoba, ne, ali nije, to je samo uspon, to je samo personifikacija, to se zove personifikacija. To nije doslovno. Da. Znači, onda Isus, kao što je ukazao, kažem, na sebe kao na trs, na svog oca kao na vinogradara, na učenike, na nas kao, dakle, mladice. Jel? E sad, ako je neko sklon inzistirati da Isus ovdje govori doslovnim jezikom, unatoč tome što je, evo ovdje piše jasno, govorio sam vam, kaže, u izrekama, e onda takav mora također smatrati Isusa da sebe onda naziva da je on stvarno onda loza, a mi mladice, jel? Da je on doslovna loza, a da je nebeski otac doslovan farmer, doslovan vinogradar. Ako je tu Sveti Duh osoba, samo zato što je na njega ukazano kao na osobu. Kao što je on na sebe ukazao kao na trs. Jer svačite poantu šta je smisao. Da? Mislim, to bi bilo smiješno, jel, uopće o tome razmišljati, jel, da bi Isus to doslovno bio. Jel? E, vidite, tako onda nema, znači, kontradikcije. Nije uopće u pitanju kontradiktorno, samo treba, vidite, malo ići širi kontekst, vidite, sve uzeti u obzir. Vidite kako se sve poslaže. Samo treba znati proučavati Bibliju i vidite, treba gledati cijeli biblijski tekst, povezivati i čovjek dođe vrlo lako onda do zaključka. Ne? Znači, ovoga simboličan jezik je tu korišten. Znači, Sveti Duh je zaista sila od Boga, sila od ozgo, nije to nikakva osoba. Osim toga, mi čitamo jasno u Starom zavjetu o Svetom Duhu da je to Sveti Duh Očev. Evo, ako otvorite Izaija 63. poglavlje, 10. redak, znači Izaija 63:10. Zapazite, tu se jasno govori o Svetom Duhu kao o Svetom Duhu Očevom. Jadranko. Ali oni su se pobunili i ražalostili njegov Sveti Duh. Zato je on postao njihov neprijatelj i borio se protiv njih. Viš, kaže njegov Sveti Duh. A, tu je na Sveti Duh ukazan kao na Očev Sveti Duh. E sad gledajte ovako, zapazimo sad jednu daljnju stvar ovdje u odnosu na to zašto je Sveti Duh preveden u muškom rodu na nekim mjestima i u srednjem rodu na drugim mjestima. U grčkom jeziku jezik je takav da, to je inače jezik na kojem je Novi Zavjet konkretno bio napisan, jel? Postoji samo jedna riječ koja je korištena, znači, za oba roda. Ženski i muški i ženski i srednji rod. Jel? Ta riječ je, ja sam ne znam da ću baš to dobro izgovoriti, ne znam grčki, pa ali heauteau, tako nekako ta riječ glasi. I Grci su je razumjeli da rod znači ovisno o kontekstu u kojem se ta riječ nalazila. Onda bi oni odredili je li to muški rod, je li to srednji rod ili ženski. Ovisi o kontekstu u kojem se ta riječ nalazila. E, ali to je vodilo prevoditelje da onda u nekim, znači, ukazivanjima na Sveti Duh prevedu kao muški rod u nekim prevodima, a opet srednji u nekim drugima.
Evo, primjer nalazimo ako otvorite Rimljanima 8.16. Rimljanima 8.16. Da su primjeri, sestra Eva? Taj duh svedoči s našim duhom da smo Božja deca. Viš, kaže taj duh. To je srednji rod. Ne piše ni muško, ni žensko, nego taj. Taj duh. To je znači srednji rod. Da. Onda imate... Vrlo jasno, jel? To je vrlo, vrlo jasno. Ili kod mene piše sam duh svjedoči zajedno. Sam duh. Duh samnim. Taj duh. Znači, to je srednji rod. Jel? Ovoga. E sad, ajde da vidimo daljnji isto aspekt Svetog Duha, kojeg mnogi, nažalost, uzmaju za doslovno, znaš. Ivan, prvo poglavlje. Reci 32 i 33. Znači Ivan 1, 32 i 33. Evo to neki onda uzmaju. Evo, to je dokaz da je to doslovno kao Jadranko. Tada je Ivan ispričao što je vidio i čuo. Vidio sam kako se duh spušta s neba u obliku goluba i ostaje na njemu. Ja osobno nisam znao tko, ali mi je onaj koji mi je poslao da krstim vodom rekao, vidjet ćeš duha kako se spušta na određenog čovjeka i ostaje na njemu. On je taj koji će krstiti Svetim Duhom. Tako je, da. Znači, simbol goluba je bila identifikacija Isusa Ivanu Krstitelju, jel? O tome je prepoznao da je on Mesija. E sad, ako je Sveti Duh bio doslovni golub, kako neki vjeruju, onda bi se on tako očitovao i na pedesetnicu, jel tako? Ako je on kao golub. A da li se je tako očitovao na pedesetnicu? Nije, naravno. Jel? Da vidimo što čitamo u Djelima apostolskim, drugo poglavlje, reci 2 i 3. Znači, Djela apostolska, drugi i treći redak. Kako se manifestirao? Kao golub ili kako? Sestra Eva. Tada su ugledali nešto poput plamenih jezika koji su se razdelili i po jedan je sišao na svakog od njih. Da. Znači ovdje vidite simbol Svetog Duha nije pokazan kao golub, sestra Eva, nego kako je tu opisan? Nešto poput plamenih jezika. Kao plameni jezik, ko što smo tako malo pre pričali da neki su imali moć da nekog drugog jezika za tako pričati. Tako je, da. Znači, evo vidite, da. Znači, onda ta nevidljiva, znači sila Božja je bila, njoj je bila data, da kažemo, vizualna manifestacija, neki simbol njegove manifestacije. Kod Isusa kao golub, ovdje kao ti plameni jezici. Jel? E sad, zašto razlika u simbolima? Zašto recimo na Isusu isto nije bio taj plamen se pokazao, ne, kao na apostolima? A zašto na njima nije golub, na primjer? Jel? A vidite zašto? Zato što u Isusu bi je sila Božja djelovala kao u onome koji je bio svet i neokaljan, i koji će na koncu žrtvovati, znači, svoj život kao janje Božije, čisti. Znači, onda je simbol trebao biti poput goluba, koji je simbol, znači, on je bijeli golub. Ne, i ovoga. Ali u slučaju učenika simbol je bio, dakle, razdijeljeni jezici kao od ognja. Zašto? To je simboliziralo da će, znači, kroz silu Svetoga Duha
oni propovjedati evanđelje o kraljevstvu svim nacijama na njihovim jezicima i sa velikom silom. Zato razlika u simbolima, je interesantno. Je. Možda nisam baš razmišljali uvijek o tome, je. Zašto ta razlika. Je. Znači, simbol je bio poput, kaže, razdeljenih jezika kao od ognja. E, sad postoje neki, znate, reci ovoga u dijelima apostolskim i u Pavlovim pismima, koji isto ono na izgled daju ideju kao da je Sveti Duh nešto osobno, da je to osoba. Jel? Ajde da pogledamo te retke, jer obično pobornici nauke o trojstvu jel, će nam to citirati. Dijela apostolska 13.2. A vidite, mi se ne bojimo te njihove citate čitati, te argumente. Zašto bi se bojali kad znamo istinu? Jel? Dijela 13.2. Jadranko. Dok su služili Gospodinu i postili, Sveti Duh im je rekao, dajte mi Barnabu i Savla da obave zadatak koji sam im namijenio. Kaže, Sveti Duh je rekao. Jel? Oni kažu, vidiš, piše, Sveti Duh je rekao. Znači, on je osoba. Jel? Ajmo dalje. 10. poglavlje, 19. redak. Znači, 10. Dijela apostolska, 10, 19. Sestra Eva. Dok je Petar razmišljao o viziji, Duh mu je rekao, traže te tri čoveka. Evo, piše, Duh mu rekao. Ne? Znači, on reče, ja vidiš, piše, Duh mu rekao. Znači, to je osoba. Evo. Ajmo dalje. 16. poglavlje, 6. redak. Evo. 16. poglavlje, 6. redak. Daljni primjer. Sestra Eva. Zatim su prošli kroz Frigiju i područje Galatije, jer im je Sveti Duh zabranio da propovedaju reč o Asiji. Evo, zabranio im. Ispada kao da je neka osoba u pitanju. Jel? Onda 20. poglavlje, 23. redak. Znači, 20. poglavlje, 23. redak. Jadranko? Znam samo da mi u svakom gradu Sveti Duh jamči da me čeka zatočenje i nevolje. Evo, da mu Duh jamči, jel? Da, u svakom gradu, kaže, jel? Šta ga čeka. Jel? Onda primjer sličan imamo isto u Pavlovom pismu Timoteju, 1. Timoteju 4.1. Ajde, otvorimo taj tekst isto. 1. Timoteju 4.1. Može Jadranko. Duh jasno kaže da će u kasnim vremenima neki napustiti vjeru, slijedit će prijevarne duhove i nauke zlih duhova. Mm-hmm. Kaže Duh govori. Kome ne piše Duh, izričito govori. E sad, što ti reci znače? Ajde, pokušajmo ih razumjeti kroz primjer. Jedno pitanje. Što bi mi kao Božja djeca učinili ako bi nas neko poticao na grijeh? Znači, neko ima pored nas, ajde sad zamislimo tu situaciju, i ta osoba nas potiče na grijeh, da učinimo neki grijeh. Ne, jel? Zar ne bi rekli da je to jel tako grijeh i ne želim to, jer zašto? Moja mi savjest to ne dopušta. Jel tako bi reagirali? Moja savjest mi to ne dopušta. Dakle, ajte ovako, znači mi razumijemo taj unutarnji glas savjesti mnogo puta, koji
kao da nam kaže to nije dobro. To je neispravno, jel? Ali da li onda mi možemo reći da taj unutarnji glas naš od savjesti je neka odvojena osoba, neki odvojeni entitet u nama? Naravno da ne, točno da. E, vidite, ako savjest ima glas, onda zamislite koliko tek više Sveti Duh Božji u nama može govoriti i voditi nas. Ako nam naša savjest govori i vodi nas, koliko to tek više može Sveti Duh? Svaćate poantu? Znači, vidite, mi smo jasno vidjeli do sada u dosadašnjem proučavanju, znači da je Sveti Duh, to smo vidjeli tam piše u Djelima 2.33, da je to sila od Boga. Razumijemo znači da te riječi sad koje smo čitali ovim recima zapravo ukazuju na taj unutarnji glas Svetog Duha, božansko vodstvo koje mi imamo kao novo stvorenje u Kristu. Posebno je to bilo slučaj sa apostolima kojima je bila data odgovornost da ustanove ranu crkvu. Jel? Znači, to je u biti utjecaj Svetog Duha na um koji vodi do određenih odluka u slučaju apostola, jel, i također čak i učenika. Jel? Sestra Eva? U zavisnosti, naravno, koliko verujemo i koliko upijamo mi tu Božju reč. Apsolutno, tako je. U kojoj mjeri smo ispunjeni sa tim duhom, da? Točno, to je istina. Ajmo sada na jedan drugi, isto popularno krivo shvaćen redak, to je 2 Korinčanima 3.17. Dakle, 2 Korinčanima 3.17. Jadranko? Da vidimo o čemu se radi. Gospodin o kojem govorim jest duh. A gdje je gospodinov duh? Dalje šta piše? Tamo je sloboda. Bravo, tako je. A mi otkrivenog lica promatramo i održavamo gospodinovu slavu. Dobro. Da, znači, sad, ovaj redak je uzet da znači da je Sveti Duh Isus. Oni to navode kao dokaz da je Sveti Duh Isus. Jer tu piše, gospodin je taj duh, vidite. Onda oni kažu, ja vidiš, što ti je to. Da li je to mišljeno ovdje? Je li to značenje? Pa ovako, kao prvo pojedinac mora razumjeti jezik apostola Pavla i način pisanja. Apostol Petar nam objašnjava tu stvar. Zašto je to važno? Kada je reč o Pavlovim pismima, otvorite 2 Petrovu 3.16. 2 Petrova 3.16. Šta kaže tu Petar u vezi Pavlovih poslanica? Sestra Eva? Govoreći o tome kao što to čini i u svim svojim pismima, međutim, u njima ima teško razumnih misli koje neupućeni i nepostojani izvrću kao što to rade i sa ostalim dijelovima pisma na sopstvenu propast. Da. Hvala ti, sestra Eva. Da, apostol Petar nam govori znači da spisi apostola Pavla su bili teško razumljivi, vidite. I onda pojedinac mora biti jako pažljiv kada ih čita. Da, vidite, jer ovdje piše da su neki iskrivljavali stvari, neuki i nepostojani, kaže to iskrivljuju i tu piše da je to opasno, na vlastitu propast. Znači, moramo pažljivo onda čitati to što je Pavle tamo rekao. Jel? Tako i ovim našim, s ovim našim retkom, sad što smo čitali iz 2 Korinčanima 3, 17. Jel? Još ćemo jednom taj redak pogledati. Jel? 2 Korinčanima 3,
17. Gospodin je taj duh, a gdje je duh gospodinov, ondje je sloboda. Jel? U stvari, kad tu piše gospodin je taj duh, to je ukazivanje na našega gospodina Isusa, na njegovo trenutno stanje. On je duh, on je duhovno biće nakon svoje smrti na križu i nakon svog uskrsnuća. On je duh, on više nije tijelo. On je duhovno biće. I to piše u Bibliji, ako otvorite recimo 1 Petrovu 3.18, evo da to potkrijepimo sa Božijom riječju, znači 1 Petrova 3.18, šta kaže tu? 1 Petrova 3.18. Šta se desilo nakon uskrsnuo? Kako je uskrsnuo Isus? Jel? Jadranko. Sam Krist umro je za naše grehe jednom i za sva vremena. Nevini umro za krivce da vas dovede Bogu. Što se tiče tijela, umro je, ali je u duhu vraćen u život. U duhu. U duhu, kao duh, kao duhovno biće. Jel? Dalje piše, ako otvorite 2 Korinčanima 5.16. 2 Korinčanima 5.16. Jadranko? Zbog toga od sada ne gledamo ni na koga po ljudskim mjerilima. I premda smo nekada gledali Krista na taj način, ipak ga sada više ne gledamo tako. Da, po ljudskim je. I više nije čovjek. On je duh. Duhovno biće. Više nije u tijelu. Jel? Tako da vidite, ovoga, to je jasno, znači ukazivanje, jel, na razumijevanje, znači da gospodin je, sad više nije od tijela i krvi, jel, od mesa, jel. Čovjek, nego suprotno, on je moćno duhovno biće. Ja. Kako ovdje smo čitali, kaže, gospodin je taj duh. E sad dalje kaže, tamo u tom retku, jel, kaže, a gdje je duh gospodinov, ondje je sloboda. E sad, šta je duh gospodinov? Jel? Ovdje se riječ duh odnosi na riječi gospodinove. Kako to znamo? Pa evo, sam Isus je to objasnio ako otvorite Ivan 6.63. Ivan 6.63. Znači, kad tu piše gdje je duh gospodinov, onda je sloboda, da se to odnosi na njegove riječi, kako to znamo, evo, on sam je objasnio. Ivan 6.63, sestra Eva. Duh je taj koji daje život. Telo ne koristi ništa. Riječi koje sam vam govorio, duh su i život su. Znači, kad kaže gdje je duh gospodinom, to se odnosi na njegove riječi. Kaže, moje riječi su duh. Jel? Ovoga, tako je on definirao to. Jel? A te riječi koje on izgovorio, Isus, jel, su Božje riječi, kao što čitate u Ivanu 3.34. Znači, Ivan 3.34. Sestra Eva. Zaista onaj koga je Bog poslao govori Božje reči, jer Bog ne daje duha na meru. Tako je. I mi znamo da su sve Božje riječi istina. To vidite u Ivanu 17.17. Ajde, otvorimo i taj tekst. Ivan 17.17. Ivan 17.17. Jadranko. Istinom mi pripremi da ti služi. Tvoje je učenje istina. Tako je, da, točno, znači njegova riječ je istina, učenje njegovo. Jel? Tako da vidite, onda duh gospodinom se znači odnosi na riječi istine našeg gospodina Isusa. A tamo piše gdje je duh gospodinov, tamo je sloboda, piše. Jel? Ovoga. I to zapravo ukazuje na istinu i njen učinak oslobađanja. Kao što je na koncu Isus i obećao, ako pogledate te riječi u Ivanu 8.32.
Ivan 8:32. Jadranko? Upoznat ćete istinu, istina će vas osloboditi. Tako je, da, točno. I da li sad vidite tu prekrasnu misao koju apostol Pavle tamo onda izrazio o učinku istine na pravo kršćanina, jel? Djedu gospodinov, to su riječi Isusove, Božje riječi, koje su istina, one oslobađaju. Vidite, jel? To je sve, vidite, spojeno, sve povezano, jel? E, sad ćemo tu stati, nastavit ćemo dalje idući puta. Gdje ćemo isto jedan redak razmatrati koji kod nekih izaziva isto sumnju, kod nekih tragača istine, jel? Ali evo, sve se može vrlo lako objasniti, vidjeli ste evo i sami večeras kako se sve može vrlo lako biblijski i razumski dokučiti i objasniti. Jel? Dobro, evo, hvala vam svima na učešću, bilo je jako lijepo, evo jedan dobar start za novi tjedan, jel, koji je pred nama. Pa ćemo sad nastaviti sa dalje, sa završetkom programa. Imamo himnu pod rednim brojem 70. Inače ćemo zamoliti Jadran kada uputi zaključnu molitvu. Znači, himna 70. Jako prikladna. O dušo, čuvaj se. I onda će nam Jadranko uputiti zaključnu molitvu. Zaista prikladna himna. Se ispričavam i evo Jadranko može slobodno se zahvaliti u molitvi. Bože Jehova, molimo te da dođe tvoje Bože kraljestvo, da bude volja tvoja i da se sveti tvoje ime. Sretni smo i zahvalni što možemo na bilo koji način proučavati tvoje riječi i tako izgrađujemo svoje spoznaje o tvojem planu. Govorili smo i večeras da kad upoznamo istinu, istina će nas osloboditi i to stvarno je i tako. Mi se nadamo da rastemo u tvoju naklonost da bi mogli biti suradnici u tvome planu. Molimo te i za pomoć u tim učenjima, da se držimo čvrsto za tvoje riječi i da se ne bojimo posljedica. Zahvaljujemo se i našemu kralju Isusu Kristu koji je dao svoj život za nas i dao nam nadu spasenja. Da ti i preko njega i predajemo ovu zahvalu i molitvu. Amen. Amen.
Hvala, Jadran.